Ne tuživo. Bit ćemo na mjestu događaja u vrijeme događanja i to izravno prenijeti u vaš dom. Koncerti, sportska događanja, pres konferencije, izložbe i svi drugi eventi u samo jednoj emisiji. Ne tuživo. Bit ćemo vaš prvi događaj, vaša prva informacija. Net uživo. El, znaš da je danas snimka one tekme? Ma kasniš, majstre. Bilo je na netu.